Hrvati iz Čikaga u posjetu slici Hrvatske. Ispred doma HRT-a hrvatski folklor na američki način. Riječ je o skupini iz hrvatske škole Kardinal Alojzije Stepinac iz Čikaga. Imaju dvojno državljanstvo i kažu da se nigdje ne osjećaju strancima. U Hrvatskoj se osjećaju kao Hrvati, u Americi kao Amerikanci. Bilo nam je veliko zadovoljstvo ugostiti ih na HRT-u. Nema dvojbe, dolazak naših dragih gostiju na HRT nikoga nije ostavio ravnodušnim. Naši novinari raspitivali su se tko to pleše na travnjaku ispred zgrade, a kolege iz Večernjeg i Podnevnog dnevnika toga su dana kao šlag na kraju svoje emisije završili ovako. I za kraj nekoliko kadrova iz doma HRT-a. Gdje je bilo posebno veselo. Na poziv našeg međunarodnog programa Slika Hrvatske u posjet nam je došlo 60-ak mladih američkih Hrvata iz Čikaga. Izvedbom Međimurskog kola ispred zgrade HRT-a pokazali su kako se hrvatska kulturna baština čuva i u prekooceanskim zemljama. Don't speak Croatian. I do speak a little Croatian, but mostly just, here and there, not, fluent or anything like that. But you sing Croatian, don't you? Yes, I do. I love Croatian music. Amazing. Na visokim temperaturama vrijedni su folkloraši svoj nastup ponavljali čak 4 puta, kako bismo ga snimili iz svih kutova. Ne bismo ih možda tako mučili, ali njihova voditeljica Anđela rekla nam je da, samo neka plešu. To nam je izvrsna prilika da vježbamo. Naime, čekali su ih nastupi u Velikoj Gorici i na Đakovačkim vezovima. Nama se činilo da im vježba više nije potrebna. Što vi mislite? Cijelo Međimursko kolo u izvedbi plesne skupine Stepinac iz Čikaga možete pogledati na našoj web stranici. Nakon kratkog predaha i druženja vodili smo ih u obilazak HRT-a. Budući da se iz dnevničkog studija upravo emitirao Dnevnik, taj smo dio preskočili. Od svega, kažu, najviše im se svidio Studio 10, u kojem je, uistinu znakovito, bila scena za emisiju Volim Hrvatsku. Želim biti doktorica za djecu, najviše volim djecu, zato i studiram biologiju, a uz to valjda i familiju jedan dan. Puno djece, to isto obožavam i ovdje doći opet u Hrvatsku da dobijem državljanstvo i da imam mjesto ovdje doći kad god hoću. My grandma is from Croatia and my grandpa's parents were from there. Zašto plešete folklor? Jer mi se sviđa i to mi je u srce, pa volim plesat kolo. Kad se budete jednog dana ženili, biste li volili da je cura iz Hrvatske, da je Hrvatica, ili vam je baš apsolutno svejedno? Volio bi da je bila Hrvatica. Jeste prvi put u Hrvatskoj? Ovo mi je 3. put. A zapravo sam mislila za fakultet doći, ali nije to ispalo tako da bi mogla sada, ali voljela bi živjeti u Hrvatskoj. What are you going to do for living when you have finished? Ne znam još. Somewhere science, somewhere in a field. Volim kao ove hrvatske pjesme svirati, kao pjevat, eto nešto raditi. A u mene prvo su me gurali da radim, pa onda sam zavolio, ja već u fakultet idem, ali ja još ostao godinu dana samo da idem na turneju, to je moja želja. Gdje su ljepše cure, u Hrvatskoj ili u Čikagu? U Hrvatsku, bez pitanja. Hrvatska. Braća su vam rekla da su cure ljepše u Hrvatskoj nego u Americi. Kakvi su dečki? Bolje su u Hrvatskoj. Da. Sigurno. 100%. Do you feel like a foreigner? Yeah, nikada, neither way. Either way? Yeah. U Americi, kao, ne znam, kad sam u Hrvatsku, ja sam kao Hrvatica i kad sam u Ameriku, ja sam kao Amerikanka. Nije, Koliko dugo plešeš folklor? Za, mislim, 6 godina sada. Zašto plešeš folklor? Zato mama voli. Je li ti voliš plešati? Volim ja, ali mama voli puno.
Dobro, Ante, ne znam što bi te još pitala, lijepo bi s tobom razgovarati, ali moramo ići dalje. I talk to you all day. This is beautiful. Really? Oh, thank you very much. Hvala ti lijepa i lijepo uživaj u Hrvatskoj. Hvala puno. Nekoliko kadrova iz doma HRT-a gdje je jučer bilo posebno veselo. Na poziv našeg međunarodnog programa Slika Hrvatske u posjet nam je došlo 60-ak mladih američkih Hrvata iz Čikaga. Izvedbom Međimurskog kola ispred zgrade HRT-a pokazali su kako se hrvatska kulturna baština čuva i u prekooceanskim zemljama. S ovime smo došli do kraja prvih vijesti. Doviđenja do sljedećih. Tako je, Branimira. Vidimo se, nije bilo lako njima u nošnji. Jučer na plus 38, a na suncu još i više. No, danas nas čeka barem